Danas kupujem novog Legendary Brawlera, međutim, braćo moja, vi probajte da pogodite dole u komentarima koji je to Brawler i ajde ovako na prvu da vam zadam jedan zadatak, znači imate 5 sekundi da mi napišete dole u komentarima koliko ima Brawlera u Brawl Starsu, nemojte čitovat sad da ulazite ovo ono, a 5 sekundi je već prošlo, lajkujte klip, hvala lijepa, Jesse padne kako je što imaju dobar, Ja ne znam koliko Brawlera ima u Brawl Starsu, ali znam da ovdje kod nas trenutno 4 Brawlera imaju. Pa ja, ovdje trenutno je 4 Brawlera, ali dobro, ljudi moji, znači, impadine, ja sam danas jako uzbuđen zato što je konačno tu još jedan novi Legendary Brawler. Nemoj zezat. Pa ne zezam međe da jedan, pa ne mogu ti reći, znači, ajde da prvo odigramo koju, slušaj, prvo da odigramo koju, pa ću ti onda da kažem, a vi ljudi do tad probajte da pogodite, šta ćemo do showdown, jel? Može duo showdown. Neću, mislim, ja ću ovog, ti uzmi nekog drugog, jel, pošteno? Ja ću ovog, evo. Ajde. Ko je to impe? Spike? Jel? Spike, ja sam ne... Ljudi moji, u prvu partiju držite nam fige da pobjedimo i obavezno lupte taj subscribe, znači preko 60% vas nije to radilo i upalte to zvonce, a nas evo, šta je impe, šta je brat? Joj kako ima dobar skin za Spike-a, da mi je njega družao je preko. Čuj, koji je skin u pitanju? Jel legendary skin neki, jel? O, pa znam koji je tačno skin, na koji tačno skin misliš, znam. E sad, ma jabolam, pa to je taj, znači prebrutalan skin, a u impe, help brat. Ne moram. Help, moraš. Ne mogu brate, ja sam bot sa ovim. Možda i mogu, možda i mogu. Hop, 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 ajde, ajde. Još jedan udarac. Hop, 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 to, evo sad će moja ovo čudo. Bravo, ma bravo doktore. Bravo doktore, ajde ovam odmah teammate da mu ubijemo. Ne ubio me. E to ne valja, impetu smo u banani, ali zato i ja sam ovog ubio. Stan, sad ću da uzmem, polako. Evo ovdje ću da stanem, znači čekam. Ok, moram sam malo da smanjim ljudi moji sebi igricu. Misliš, buraz, 8 gemova ja imam. Jao, im padne showdown već. Nisam ovo konto da je ovdje, bravo, ma bravo doktor, pa šta je ovo ba? Pa ljudi, čekaj. Impe, gdje će on na nas dvojicu, ja jedan kill, ti 2 killa, mislim, stvarno ovo je katastrofično, ali, pazi, ja mislim da je ovo jedna od najbržih partija ikad odigranih u Brawl Stars. Ja mislim, i da vidimo šta će Impe da dobije, super rare. Šta ćeš da dobiješ, iz čega? Star drop neki. A imaš neki star drop, čekaj, imam ja ovdje nešto, znači samo da otvorim, znači new pin, znači ovu da uzmimo, dobro, i imamo novi star drop isto, znači opop, rare, dobro, dobro, 25 gemova, nije loše. E sad, sad uzmam Brawlera, ljudi, znači da vidimo kojeg ću ja to Brawlera da uzmem. Ali stvar neću da kupim još impe. Ajde da još barem jedno odigramo pa ću onda da kupim. Ma jaba, koga da uzmem sad? Uzmi nekog koji puca. Koji puca? Pa brate, ne znam koji Brawler ne puca, daj mi reci. Daj mi reci koji Brawler ne puca. Možeš uzeti ovdje Edgara možda, Edgar je ovdje. Edgar, dobro sam da ga nađem, Edgar, evo ga, znači tu je ljudi moji, ajmo ready, im padne odmah. Nema govora što ova Edgar puca, ali nema veze. Pa ne, vezi Impe, vidi, jel puca, kako ne puca, znači ide rukama ovako udara, razumiješ, mislim puca. Puca kako udara, ja to puca, Impe 2 Edgara imaju. Znači, pored mene, mi ćemo ovdje izgubu raz. Ne, vezi, ja već imam ultu, mislim, ne imam, ali ev sad ću imat. Ajde ovamo gemove, ajde, vid Leona ovdje, brate. To je to, dobar buraz. Hoćemo na centar, a? Pazi, eto ima još tu ljudi. Jel primo, brate? Možemo ubiti, jel prima i ovog, a? Hoćeš da ovog ubijemo ovamo? Joj, možda mi nije pametno ništa da radimo ovdje. Ti reci kad hoćeš da skočim ja u fajt i to je to, brate, mi možemo da idemo. Dobro, nije problem, samo... Joj, strah me ovog Edgara, da ga ubijem ja Impe, a? Opaz se! Od vam! Help! Dobro, poginuo sam, a i ti si. Bješ dole, bravo doktore, pa sam El Primo, da mislim ova Edgar da ne skoči na tebe. Nek skoči, čekam ga. Čim ga čekaš, pa možete ubiti lako, brate. Joj, 5 timova i dalje je živo, braćo moja, jako je zeznuta situacija. Znači, ajde, joj, jedva čekam da ja kupim novog Brawlera, ba, pusti ti mene ove priče, mislim, novog Legendary Brawlera, šta je? Ništa, viš da bježi. To je to, ma, bravo doktore, čekaj, evo sad ću ultu opet, da imam samo lagano, hoćeš El Prima da ubijem, da li ga mogu ubiti? Aj, helpaj mi možda. Pas, evo ga. Eto, eto, odvam, clean up. Pazi. E, o, Impe. Po 17 čovjek ima, E, ali vidi, ako ništa, ja sam ovdje barem 0 trofeja, mislim, izgubio. Mislim, nisam ni izgubio, ni dobio. Čuj, +1, kako bolam +1? Ne vezi, ljudi, da ne dužimo mi više, braćo, vrijeme je da vidite šta je u pitanju. Tako je, znači, šta je u pitanju, vjerovali vi ili ne, u pitanju je... već vidite, Sandy! Sandy je tu i pazi ovo, znači imam ofer za $11, ajde da kažemo, dobijem Sandy i plus skin za Sandy, tako da ja na klik ovo kupujem, a vi lajkujte video i lupte taj subscribe ukoliko želite još ovog. Ajmo! I evo ga, ljudi moji, tu je Sandy, znači tako je, 5. brawler od 10, mislim 5 od 10 legendary brawlera zastrašo Nadin ima, što je vrh, i evo ga skin. Koliko imaš ti? Koliko? 9, jel? Fale mi 2. Čuj, 2, samo 2 ti fali brawlera. Jel se sprdaš ti sa mnom, majke? Uzbiljno ti kažem. O, bura, svaka tebi čast, Sam te ovako, ljudi, da ja nađem, znači gdje je ovaj međed, mislim ova međedina, ova Sandy, halo, gdje si? Impe! Aha, evo je, Impe, tu je. Tu je Sandy. Gdje mi reci iskreno, jel valja ovaj brawler? Iskreno valja. Valja, jel? Odmah da je upgradim. Imam skin, pa ja tebi sad govorim šta ću da dobijem, ti me ne slušaš. E, ali ima jedan problem. Samo je trenutno mogu upgradeovat na Power 2 i to je to. Znači, nemam više kojim sa Impe, sve sam pare potrošio, Rocky, ništa me nemoj pitat. Dobar je brawler, ali neće se svidjet zato što nije velik power, ali aj nema veze. Aha, dobro, pa šta bi sad ovo trebalo da znači, što mi nisi rekao to prije nek što sam ja odlučio da kupim. Ali nema veze, šutba, kupćeš ti tu, skupćeš. Dobro, ajde vidjet ćemo, ljudi moji, da li valja Sandy ili ne valja i da li možda je nekome od vas tu koji gledate ovaj video Sandy omljeni brawler. Šta ti misliš, da li ima takvi? Ne znam, ali u mojoj pjesmi se Sandy spominje, pa ti vidi, znači Sandy znači je vrijedi, Bogan vrijedi. Aha, dobro, samo lagano, Impe. U mojoj pjesmi spominje. To, joj, buraz, pa šta je ovo, vidi ovo koliko ne mogu ništa kuti. Halo, vidi ovo, baj, 5 puta moram udar kutiju, buraz. Jao. Dobro, ajde, Moj Impe dila ona demičaba. Pa ako je ona ovakva na Power 2, šta će biti na Power 9? Pa to odkažem, baš ja. Dobro, sekunda da me bro ubije. Ima ovamo Impe nova kutija, ode ja po kutiju nama, a? Da nam uzmem ja gem. Znači, sam moram udariti jednom 5 puta još kutiju. Dobro, nije baš 5, evo još jednom, ljudi moji. Impe, nemoj zaginuti, molim te, buraz. Evo ga, 5. gem. A, Impe, šta je ulta ovoj, Da ne bude nevidljiva. A, to je cakaj, to dobro vidiš, ti sad možeš da koristiš. Da. Paz, samo da te ne privuče, op. Bravo, Rocky. Ajde, Impe, tvoji su. Bravo. Uj, kako se ovog zeznu. Stani. Još jedan. Ej, ja, dobro, majmune. Ovo smo malo i sačkat. Ne, vezi, aj šut. Ja, brate, ovo ništa uradio nisam. Ja, ova je mrtva, 100%. Nadam se. Au. Tako blizu, tako daleko. Misliš? Ajde, to je to. Nije sama. Uj, pa to je ovaj majmun. Od vam. Pusti meni ovo. Ma to je, tako lagano. Op, ode on sam, to je to. Za sad znači, pa je vidio, 1 kill, 1 smrt Impe. 12.000 damage, što je dobro, međede jedan, kod tebe sve dobro, konju jedan, ljudi. Slušajte, da li ste vi spremni da odigramo Impadin i ja jednu rankeda, a imamo tu star drop Impe. Da vidimo, dobio 25 power poena, šta je, jel? Ne znam da li da to sad radim ili ću kasnije. Koji je? Mogu da upgradujem Spajka! A? Jel može ili ne može? 600 coinsa, nema. 600 coinsa, ništa, zaradit će se to easy, ba ništa se skiraj, nego ajmo mi da odigramo jednu rankeda. Jel oćemo? Oćemo. Jednu rankeda i to je to. Ja rekao, neću igrati ovako. Ja sam na trenutak pomislio, rekao gdje ću ovog brawlera, razumiješ? Big friend, da vidimo mapu, joj, mapa, big friend, knockout, buraz, ne znam šta bi te rekao. Ja ne znam sad ko ima. I možda, ja imam tika, upgradeovo sam ga na Power 9. Ako hoćeš da probam s tikom nešto, ali ne obećavam ništa. A? Ne znam, ko ima, joj, što ne znam koga da... Evo, banovat ću Franka. Ja sam banovu ovu, ja totalno zaboravim, zato, ajde šut. šuti, što je najgore, neće niko igrat s ovim brodarom, sam banovu. Može, može, brate, onda šta da uzmem? E sad, koga mi da uzmem? Okej, koga ja da uzmem, Impe? Možda Stua da uzmeš, ne znam šta. Stua ili Jesse? Ajde, Stua ću uzeti. Gotovo je sad, ja sam ovdje piko, razumiješ? Nema laž, nema prevare, bratjo, idemo, idemo, poželite nam sreću da pobjedimo. I, dobra stvar je što ti imaš ovaj hypercharge na Leonu. Pa nije lošo, nije lošo. Oj, krov će biti prejak ako neko uzme brolera sa nekih 8000. Šuti, ništa mi ne govori, ma ništa mi ne govori. Jao, Perla, Perla, ja kad Perlohu vidim, znači meni dobro ne bude ove kolačiće kad baci, ove kolačiće kad baci, meni se zavrto glava. Dobro, ali Impeba, halo. Slušaj, mi ćemo imati preko 9000 health. Hoćemo mi imati health, ali kako će Bull prići do njih po razeru? Daj ti meni to objasni. Ništa ti ne skiraj, Leon sa ovoliko healtha, meni sam treba ulta i ja ubijem koga hoćeš. Dobro, znači bitno je samo da ti hypercharge napuniš i kraj priče, jel to pošteno? Ja mislim da jest. Može ulta, ne treba čak ni hypercharge, ali idemo da vidimo koliko oni healtha imaju. Sad ćemo da vidimo. Imamo 10, oja, 11.000. Joj, buraz, pa mi smo prejaki. Pa mi smo prejaki, Rocky. A gledaj sad njih, oni imaju. Gledaj sad njih, imaju 15.000. Aj, pa to je to, ba, GG. A gledaj Bulla, vrata, šta radi. Dobro, Bulli ih može čekati, Impe, realno. Hoćeš da nam ovo postavimo u brzinu? Ajde, nek smo brži. Kako? Na koju taktiku? Dobro, imam ja ultu, imam ja ultu. Pa misliš da će on napadati tek tako, brate, ne bi ja rekao. Da je Edgar u pitanju, pa ajde. Stan. Jao. Op, mene ovaj gađa. Nemoj pogin. Oj, probao sam, poginću, krov me je pogodio, pogide ja, evo vam ovo barem, moja greška, ali probao sam onog da ubijem, ja i krova, jesi ti vidio, jednom me čovjek pogodio i to je to, vrat. Ne može, vidiš, Bull nam je problem ovdje, Impe. Trebam ult. Ma Bull nije nikog hitovo, nijednom. To imam ult. Ma ja, gledaj sad ovo, šta krov radi. Dobro, čuvaj za drugu rundu, znači ovu smo definitivno izgubili. Ne može, Bull nam je problem, brat. Bull nam je jedino dao health i to ti je to. Ti sad imaš ulti, jel tako? Imam, odu ubit nekog. Ajde. Au, dobro. Bravo. To je to. Au, ja sam kriv, mogo sam ubiti krova, brat. Ajde, nek Bull priđe malo, bravo. Moram se healat. Healaj sebi, ja. Znači, jednog sam ubio, vidiš. Dobro je, GG. I ja sam mogo konj da ubijem. E, ti čuvaj ultu za treću rundu. Evo, sad ja ultu koristim. Ajde. To. Ne. Uuu, sreća postavljala. Oj, vidi ovo, još jednom sam da ga pogod. Šta ima? Hypercharge ima. Hypercharge, dobro. Ovu, Impe. Znači, hypercharge, ja sam prejak s hypercharge. O, help! Help, vamo, vidi ovo, pa obojica su lov. Dobro, nis baš lov, ova je jedan lov, definitivno. Eto ga tu, buš. Uuu, on ima hypercharge. Gotov je, ovaj. Uuu, dobro, Bull je prejak, brate. Hej, helpaj mu sad. Bull je se spasio, sam da ti kažem, odlično, čuvaj hypercharge. Kur puklo na puklo. A u stvari ne možeš ni čuvat, ajde im. Ma bravo, to Rocky. Jel imaš ultu slučajno? Imam. To, GG. Imam ja ultu, znači na kojim smo sad. Ajde, joj, brate, moramo pametniji malo. Eto što sam ja pametan, ko tri budale sam ja pametan. Ult koristim. Odi vamo, Rocky. Idem ovdje ovo pokušat troknuti. Eto, pogodio sam ga i ja, bravo. O, Impe, dobro je, živi smo. G. Imam opet ultu. O, help. Sam healat, bjež. Dobro. To imam ultu. Dobri smo, sačkaj sad malo da se i ja healam. Nemoj ići sam, Impe. Pa ne idi sam, konju. Samo, zamalo. Da, znam da je zamalo, samo lagano. Odi vamo, op, moša. To imam opet ultu. Imaš op, ma bravo. Sam se pazi krov kad skoči burazer, mi smo u banani. Ali oni se vjerojatno drže zajedno sad. Pa drže se, ja, evo ih ovamo desno u bušu. Evo ih ovdje u desnom su bušu. Odvam, op. Ima, jel de? Ništa, pad se, ne smijemo možda ni biti zajedno. Mada ja mogu krova da ubijem, evo ga. Ma, to je to, gotov je. Ajde vam! Op, to je to, ubijate ga, GG, kako smo dobili ovu, svaka čast, buraz, iskreno, vidi, ja se žrtvujem, vi ubijate, tačnije ti ubijaš, mi igramo bez Bulla, znači, jako je teško, ljudi, 2 protiv 3, ali, dobro je, šalim se, dobar i Bull, jeste bila preteška, stvarno je bila preteška, ovaj kolačić je prejak. E sad, dobro je što imamo opet 3 brzine, mislim, imamo ovdje da nam u brzinu upalim. Vidi ovo, sam da ga pogodi jednom. Pa sam jednom da ga pogodi. Ovaj krug tačno nije normalan. Pazi Impe ovdje lik. Impe. Ovdje lik, evo imam ult. Evo nam ovo. Čisto da imamo. Pas, pas, pas. Mogu ja izlet možda da ga ubijem. Sam ne znam. Ma očekuje on mene. Da, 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 da. Joj, krug napada, brat. Impe. Ne. Op. Op, ubio sam jednog Impe. Bravo, bravo, majster. Ajde, ajde i ovaj, pola helta. Jao, brat, dobro, ne možeš sad lobs. Dobro, nadam se da će Bull, vidi Impe, Bull samo čeka, brate, da se zona krene i da smanjuje. I mi smo na konju. Samo lagano igraj, samo lagano, čekaj, nek se zona smanji. Evo, krov te napada, ima ultu. Ima, garant, ultu ima. Ode do Bulla. On je gore sad skroz, ako, imaš ti ultu ti? Nemam. E, to je problem. Dobro, krov je poginuo, bravo, Bull. Aj, drži sad ovog. Ma, GG! Ma, bravo, majstore! To je to. Ne, ti isprejaks, ali ono, brat. A ja sam ovo dobro odradio što sam otišao, barem onog da ubijem. Idi lijevo, da ja pokušam tamo otići ultom. Ajde. Idi lijevo. Ajde, ali Bull je lijevo. Pazi se, sam da on ne budu ga... Eto, ubio sam ja ovo. Bravo. To, Bull! Oj! Ajde! To! Ma to je to! Bravo! Ma GG! Šta ti je bilo? To je to! 4 kila ti 5! Bravo! Ti ja najjači! Ali vidi, i Bull nam je bio od velikog značaja. Ljudi! Braćo, ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Znači, vidjeli ste i sami. Sandy sam dobio, mislim, kupio u ovom videu. Pišite dole u komentarima šta mislite kojeg ću sljedećeg brawlera da dobijem ili da kupim. Obavezno podsjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo! Boy.